prije svega iskoristio bih priliku stvarno da vam se zahvalim što ste se odazvali našem pozivu na današnju konferenciju za medije na temu monitoring rada Gradskog vijeća Širokog Brijega. Moje ime je Hasan Kamenjaković, ja sam koordinator za odnose s javnostima i medijima Centara civilnih inicijativa, a danas će vam se još obratiti Vesna Milas, projekt koordinatorica Centara civilnih inicijativa, i Dolores Kosir, naša lokalna liderica. Monitoring rada Gradskog vijeća Širokog Brijega se radi u sklopu projekta Veća odgovornost lokalne vlasti za kvalitet života građana i građanki. Cilj monitoringa lokalnih institucija vlasti jeste prikazivanje objektivne slike stanja unutar određene lokalne samouprave. A to se postiže tako što se analizom prikupljenih podataka prikazuje učinkovitost, efektivnost, transparentnost i odgovornost njihovog rada. Tu u konačnici treba potaknuti javni dijalog i osigurati mehanizme učešća javnosti, a prvenstveno mladih, u donošenju odluka na lokalnom nivou. Rezultati monitoringa koje ćemo vam danas predstaviti odnose se na rad institucija jedinica lokalne samouprave, odnosno Gradskog vijeća grada Širokog Brijega u prvih 6 mjeseci aktualnog mandata, to jest u periodu od 1.1.2021. do 30.6.2021. Za Gradsko vijeće održanim 2020. godine u Gradsko vijeće Širokog Brijega izabrano je 25 vijećnika. Nakon što je Centralno izborno povjerenstvo Bosne i Hercegovine 15.12.2020. godine objavilo službene rezultate izbora, Gradsko vijeće Široki Brijeg je sukladno statutu grada Širokog Brijega i poslovniku održalo svoju konstituirajuću sjednicu. Izabrano je rukovodstvo i formirana radna tijela, među kojima su Povjerenstvo za mlade, Povjerenstvo za jednakopravnost spolova i Etička komisija. U aktualnom sazivu Gradskog vijeća Široki Brijeg zastupljena su dva politička subjekta manje u odnosu na prethodni saziv. Hrvatska demokratska zajednica osvojila je 16 mandata, HSP dr. Ante Starčević BiH, HSP BiH 4 mandata, Hrvatska demokratska zajednica 1990. 3 mandata, Hrvatska republikanska stranka 1 mandat i Hrvatska demokratska unija 1 mandat. Natpolovičnu većinu u Gradskom vijeću ima HDZ BiH sa 64% svojih vijećnika, odnosno vijećnica. 16 od 25 vijećnika, to je 64%, ima ranije iskustvo u obnašanju ove odgovorne funkcije, a od 25 vijećnika Gradskog vijeća Široki Brijeg samo je 6 žena ili 24%. Novoizabrani gradonačelnik je preuzeo mandat bez predstavljanja ekspozea javnosti, a ekspoze inače predstavlja najvažnije korake i opće smjernice djelovanja u određenom periodu. Iako ekspoze ne predstavlja zakonsku, statutarnu ili poslovničku obvezu, zbog visokog stupnja odgovornosti koju podrazumijeva funkcija gradonačelnika, smatramo kako je isti potrebno predstaviti javnosti, građanima općenito, kako bi se upoznali sa pravcima djelovanja i ciljima u predstojećem mandatu novoizabranog gradonačelnika, bez obzira koji mandat po redu obnaša. U ovom slučaju misli se na aktualni mandat izabranog gradonačelnika, koji je svoje viđenje provođenja politike i zadatih ciljeva trebao prezentirati lokalnom parlamentu i cjelokupnoj javnosti na samom početku svog mandata. Međutim, to nije učinjeno, a podsjećamo da se gradonačelnik na ovoj poziciji nalazi već 16 godina, odnosno ovo je njegov peti mandat u kontinuitetu. Kada je pitanje usvajanje godišnjeg programa rada Gradskog vijeća, Gradsko vijeće Širokog Brijega je pozitivan primjer za rashod većine parlamenata u Bosni i Hercegovini. Program rada Gradskog vijeća Široki Brijeg za 2021. godinu usvojen je na drugoj sjednici, koja je održana 20 dana od konstituirajuće sjednice. Razvojni dio programa nije obuhvatio problematiku mladih. Iako program rada sadrži neke mjere koje ukazuju na razvojnu politiku, jako je malo mjera koje se bave problematikom mladih. Od svega izdvajamo samo natječaj za dodjelu stipendija studentima u akademskoj 2021. i 2022. godini. U realizaciji aktivnosti za prvih 6 mjeseci mandata bilježimo da je u travnju upućen javni poziv za financiranje projekata iz oblasti kulture i sporta. Za razliku od programa rada, proračun je usvojen sa kašnjenjem, odnosno nije usvojen u tekućoj za narednu godinu. Međutim, treba uzeti u obzir i činjenicu da su izbori u odnosu na prethodni mandat održani mjesec dana kasnije, a potvrđivanje službenih rezultata
tek 25.12.2020. godine. Važnost i prioritet kod usvajanja ovog dokumenta u ovoj iznimnoj situaciji je iskazan tako što je nacrt razmatran i usvojen već na drugoj sjednici, a prijedlog prije isteka odluke o privremenom financiranju. U međuvremenu je provedena i javna rasprava. Za razliku od proračuna 2020. godine, u 2021. godini zabilježen je njegov porast. Proračun koji je usvojen već je u odnosu na 2020. godinu za 1.409.400 KM-ova. Prihode čine prihodi od poreza, neoporezivi prihodi i tekuće potpore grantovi sa viših razina vlasti. Više od polovine proračunskih prihoda ostvaruje se kroz poreze. Planirani rashodi obuhvaćaju redovite rashode i kapitalne rashode. Planirani su i veći kapitalni rashodi kako bi se završile započete investicije i pokrenule nove. Najviše je uvećana stavka prijevoz učenika, jer je od 9. mjeseca grad Široki Brijeg preuzeo djelomično plaćanje troškova prijevoza učenika, a drugi dio će se izmiriti iz županijskog proračuna. Također, dio sredstava je povećan na poziciji elementarne nepogode u odnosu na prošlu godinu iz kojih će se isplatiti potpora za posljedice same korone. Pored toga, tu su i kapitalni projekti u iznosu od oko 4 milijuna maraka koji se odnose na izgradnju vodovodnih mreža, potom pročistača otpadnih voda, rekonstrukcija lokalnih cesta i rekonstrukcija školskih objekata. Neke stavke su ipak ostale iste, kao i ranije. Naprimjer, plaće i obveze drugim potrošačkim jedinicama, a te stavke se mogu mijenjati jedino odlukom vijeća, iako i dalje na stavke vezane za plaće i naknade odlazi značajan iznos od cirka 35%. Dinamika rada gradskog vijeća Široki Brijeg na zadovoljavajućoj razini. Sjednice su održane u prosjeku jednom mjesečno, što je sukladno članku 51 poslovnika o radu gradskog vijeća Široki Brijeg. U promatranom razdoblju gradsko vijeće Širokog Brijega je zasjedalo cirka 10 sati. Sjednice su održavane u kontinuitetu bez prekida tijekom zasjedanja. Na održanim sjednicama u proteklom periodu razmatrano je 58, od čega je usvojeno 57 mjera. Ako usporedimo rad aktualnog gradskog vijeća sa radom u prvih 6 mjeseci prethodnog mandata, zamijetiti ćemo da je dinamika i broj održanih sjednica u prvih 6 mjeseci 2017. godine manja, kao i duljina njihovog trajanja. Nakon konstituiranja gradskog vijeća pa do kraja 6. mjeseca 2017. godine, zamijetiti ćemo kako je prethodni saziv održao prve 3 sjednice još u 2016. godini i na kojima je čak usvojio neke ključne dokumente, kao što je proračun grada Širokog Brijega za 2017. godinu. Međutim, ne možemo zanemariti činjenicu da su izbor 2016. godine održani mjesec dana ranije. Prethodni saziv gradskog vijeća u prvih 6 mjeseci 2017. godine razmatrao 14 mjera manje od aktualnog saziva. Centri civilnih inicijativa upućuju institucijama gradske vlasti Širokog Brijega preporuke za unapređenje njihovog rada u narednom periodu. Poslovnikom o radu gradskog vijeća Široki Brijeg nije definiran rok za usvajanje godišnjeg programa rada. Preporučamo gradskom vijeću da izvrši izmjene i dopune poslovnika o radu kojim će definirati rok za usvajanje ovog vrlo važnog dokumenta. Program rada gradskog vijeća Široki Brijeg za 2021. godinu ne sadržava mjere koje se bave pitanjima mladih. Preporučamo gradskom vijeću da u program rada za 2022. godinu uvrsti što više mjera kojim će pravno regulirati osiguravanje boljih uvjeta za mlade poduzetnike, a nakon toga u proračunu za narednu godinu planirati sredstva za unapređenje njihovog statusa tako što će, na primjer, ukinuti sve financijske izdatke pri registriranju poduzeća, osigurati jednokratnu pomoć za proširenje proizvodnje, nabavku sirovina, plaćanje knjigovodstvenih usluga, edukaciju i sl. Na taj način će se, uz ostvarene benefite za mlade, potaknuti i razvoj gospodarstva u gradu Širokom Brijegu, kao i ostanak mladih u Bosni i Hercegovini. Proračun grada Širokog Brijega nije usvojen u zakonskom roku, odnosno do kraja 2020. godine, što je u neku ruku razumljivo obzirom na prolongiranje datuma održavanja lokalnih izbora. Bez obzira na to, preporučamo gradskom vijeću Širokog Brijega
da sukladno zakonu krene s planiranjem proračuna za 2022. godinu kako bi isti bio usvojen u regularnoj proceduri uz prethodno održanu sveobuhvatnu javnu raspravu po mjesnim zajednicama kako to prakticira većina drugih općina i gradova.